Lijepi pozdrav, dobar dan. Tema današnje presice je nešto što, nažalost, nekako više se javnost valjda pomirila sa činjenicom da obnove tako najavljivane iza potresa koji je zadesio grad Zagreba, iza toga prostor Banije, odnosno Banovine, nema. Pred 20 mjeseci je bio potres u gradu Zagrebu. Pred 20 mjeseci. Što smo mi kroz tih 20 mjeseci čuli? Čuli smo da će obnova biti duga, komplicirana, da će obnova biti sustavna, da će se raditi konstruktivna obnova i pritom smo čuli da evo vlada, resorni ministar, premijer Plenković vodi računa o našim sugrađanima koje je to zadesilo i pritom se je triput mijenjao zakon. Taj zakon, kao da je nekom napisao ministarstvo zakon, recimo, u nekoj drugoj zemlji i dao i rekao morate primjenjivati i onda nakon godinu dana od zakona ministarstvo zaključi da ne može primjenjivati. Ja više ne znam da li sam ogorčena, da li sam ljuta ili sam tužna. Ja nastojim cijelo vrijeme da se obnovi govori iz jednostavnog razloga što naši sugrađani u gradu Zagrebu, oni su već digli ruke. Oni koji su si mogli nešto sami, ispričavam se, obnovit su obnovili, a oni koji nisu, nažalost, su tu gdje je. Ali, dragi moji, na području Banije, odnosno Banovine, ljudi žive u kontejnerima. Ljudi žive u kontejnerima, proživjeli su ljeto, proživjet će zimu, a odgovor koliko će zima ili ljeta ti ljudi biti u kontejnerima, nismo dobili. Zaista najavljivala se konstruktivna obnova, sustavna obnova. Nje nema. Ona ne postoji. Ovo što mi na području Banije, odnosno Banovine, gdje će otprilike za malo više od mjesec dana biti godina dana od potresa, mi vidimo da su se krpali krovovi, što se moralo napraviti, dimnjaci i neke manje stvari. Dakle, ja nažalost cijelo vrijeme nekako očekujem da će me stvarnost demantirati, ali stvarnost me demantira. Pritom znam često reći, ne morate vjerovati mojim riječima, vjerujte svojim očima. Pogledajte po Zagrebu. U Zagrebu obnove neće biti ni konstruktivne, niti sustavne, niti cjelovite. U Zagrebu ono što imamo, imamo pojedinačnu obnovu ljudi koji su se znali snaći, mogli se snaći, a od ovog biti neće. Ja se samo nadam, i to svaki put govorim, da će se krenuti u jednu ozbiljnu obnovu zgrada javne namjene koji trpe i vrijeme i sve zajedno. Zamislite sramote. Sad još malo pa je već godina dana kako su sredstva uplaćena na račun našeg ministarstva financija za kog se mogu obnavljati samo zgrade javne namjene, a moraju se u roku od 15 mjeseci iskoristiti. Zamislite tu sramotu. Sramotu koju će imati Hrvatska kad će reći da novce nije iskoristila. Stoga ja bih voljela i to zaista obećajem, kad krene obnova ozbiljna na Baniji i Banovi, odnosno Banovini, ja ću reći krenula je. Ali, nažalost, bojim se da taj trenutak neće doći, a za Zagreb 20 mjeseci iza potresa, taj trenutak još uvijek nije došao. Hvala lijepo. Danas je 20 mjeseci od potresa u gradu Zagrebu. Za Zagreb. Jedne ozbiljne, cjelovite i konstruktivne obnove koje oni govore da će biti s razine države, biti neće. Oni ljudi koji su to u stanju napraviti će napraviti, ko nisu u stanju neće napraviti. Za područje Banije, odnosno Banovine, ljudi žive u kontejnerima. Ja sam jednom prilikom rekla premijeru da je od tog prostora stvorio kontejnerland. Uvrijedio se. Dakle, tamo ono što mi vidimo je ono iz donacija. Ja ne vidim da je to krenulo. Ja se duboko nadam da te ljude neće ostaviti na cjedilu, kao što je već nekoliko puta prostor Banije, odnosno Banovine, odnosno Banije ostavljen. Da budem potpuno jasna, u Zagrebu su pojedinačne obnove, pojedinačne zgrade i pitanje je, dakle, ni konstruktivna, ni cjelovita, ni sustavna. Nadam se da će na Baniji barem nešto biti napravljeno. Hvala vam.